Moje su priče i likovi izraz osjetljivosti na patnju onih kojima treba pomoć. Onih koji su u društvu nevidljivi i prezreni, onako kako je to bilo u moje vrijeme, ali, nažalost, i u vaše. Moja Ivana, baš je taj tvoj bijes namučio moju lisicu. Ma pusti ga. Lisica je vrlo strpljiva. Nosi mnogo mudrosti. Znači će se ona, kod bijesa se već vide promjene u ponašanju. Pozdrav, dragi čitatelju. To sam ja, pjesnik. Svi me zovu Tadija. Nadam se da ćeš uživati u mojim pjesmama. Dragi moji petaši, vjerujem da su vam se svidjele pjesme koje sam napisao. U njih sam utkao mnogo zvukova, mirisa, boja i pokreta iz svijeta vlastitog djetinjstva. Darujem ih vama kako biste i vi sretno kročili stazama svoga odrastanja.